Lijep pozdrav svima, još jednom u podcastu imam ideju, portala Bljesak Info. Nastavljamo se družiti sa zanimljivim ljudima, zanimljivim gostima kao i do sada. Ovaj put u našem studiju gost gospodin Berislav Maršalek, osnivač, direktor i prvi čovjek tvrtke Entrio, kojemu želim dobrodošlicu i hvala za dolazak. Dobar dan vama, pozdrav svim vašim slušateljima, evo zadovoljstvo mi je biti s vama tu u studiju. Zanima me ovaj naziv, kako je ono da mm -hmm. Pa zapravo, mislim, to je bilo dosta dugotrajan proces. Mislim da smo mi tjednima, ako ne mjesecima, smišljali naziv projekta. Krenuli smo od početka s ciljem i vizijom da budemo međunarodni projekt. Naravno, tad smo htjeli osvojiti svijet. Putem shvatiš da osvajanje svijeta i nije tako jednostavno, da je ovoga čak i osvajanje regije ambiciozno, ali ajde, to je moguće. I tražili smo nekav naziv koji će rezonirati međunarodno, koji će ono biti nekako prepoznatljiv i smisleno zvučat od, ne znam, Velike Britanije do Albanije. I nekako smo došli kombinacijom na te riječi entry, koja predstavlja, simbolizira ulazak, kao entrance entry, i u biti sam naš logotip koji je, su magenta vrata otvorena, simboliziraju ono što zapravo radimo, u biti omogućavamo ljudima da uđu u nekakvu zabavu, u nekakav događaj, da osjete nekako pozitivno iskustvo i da si raspolože dan. Tko je sve u početku to osmišljavao? Jer vjerojatno nije bilo lako, to su neke nove stvari koje tek treba staviti u računalo, da kažem, i da, da rade, jel? Yeah, mislim, zanimljiva je, mislim, zanimljava priča zato što iz početka mi smo krenuli kao zapravo trojica prijatelja, odnosno studenata. dobili smo nekakvu malu investiciju na početku, pobijedili smo jednom natjecanju u poslovnim planovima kao studenti i tu smo dobili zapravo tu investiciju u nekakvih 30.000 eura, što je 2011. bilo ko danas skoro 3 milijuna eura u očima nas studenta. Um, ono što je zanimljivo je zapravo da smo vrlo brzo svoji kolege otišli na nekim svojim putevima. I ja sam kao treći koji sam ušao u projekt zapravo ostao na neki način sam da taj projekt iznesem, nisam to uopće očekivao. I ovo treba sam biti ono, zadužen za taj tehnički dio priče i pomoć u programiranju i osmišljavanju tehnologije. Ali na kraju zapravo sam bio prepušten sam sebi i bio na ono odluci da li pustit ili pruzit sve na sebe. Ja nisam osoba koja pušta nikad, idem kroz zid ako treba, tako da sam rekao, ok, I can do it. I naučio se i prodaje i marketingu, zapošljavao prve ljude, paralelno programirao sustav, hodao po klijentima, učio šta je to PDV, Sjećam se prvog sastanka kad sam prvom klijentu došao i rekao, ok, super, sviđa mi se platforma, koliko to košta. Tad sam postavio neku cijenu, ne znam, neka provizija je bila i kažem, ne znam, 8% i pita me klijent, je li to s PDV-om ili bez PDV-a? bio sam u velikom problemu nisam poima imao šta to znači zapravo ali ovoga najbolja škola je putem što kažem na ulici tako da kroz praksu sam naučio jako jako puno toga i zapravo došao danas do, do, do pozicije gdje imamo odličan tim od preko 30 ljudi poslujemo lokalno sa uredima u hrvatskoj u sloveniji od nedavno i u bosni i hercegovini imali smo prošle godine preko 3.500 događanja u prodaji na platformi sigurno smo najveća platforma u ovom dijelu europe po tom, po tom, parametru i zapravo trudimo se dati najbolju moguću uslugu i radimo se jako puno organizatora od Ultra Europe festivala, najvećeg festivala u dijelu Europe, Exit festivala, velikih koncerata arenskih od Ine Merlina u Ljubljani preko, ne znam, od Džibonijevi koncerata u Reni Zagreb i od nedavno, evo, radimo jako puno koncerata u Bosni i Hercegovini. Zanima još malo ovaj poslovni dio menadžerski, znači taj, taj, razvitak o kojem ste nešto kazali. Često naime inženjeri, developeri, dizajneri, ljudi dakle koji kreiraju nešto u onome smislu, ovaj, stvaraju neki novi produkt, kažu, ovaj marketinški dio pomalo mi je do sada, ili ne znamo, pogotovo ovaj organizacijski, pa ovo što spominjate ti pojmovi kao koga to zanima, ali zapravo to je jako bitno. Kad se mlad inženjer, općenito to mlad čovjek, je ovaj, susretne s tim na koje sve prepreke ne ilazi i zapravo kako čovjek najlakše te prepreke sladava i dolazi u pojmovi pol da kažem. Ja sam biti, shvatio sam da sam kao osoba zapravo generalist. Uvijek sam se pitao u čem sam ja to specifično najbolji, jesam ja je najbolji prodavač, jesam ja je najbolji programer, i ono ono biti skuđen, nisam najbolji u njenom u tim području, ali sam jako dobar u obuhvaćanju širine, zapravo u kombinaciji žongliranju sa na jako puno područja odjednom. I to je zapravo dobra odlika upravo za imati svoj posao, za pokrenuti nešto, za zaraditi ovo što danas radim. Ono što je meni najviše pomoglo kao studentu i ono što bi definitivno svim studentima preporučio je učlanite se u studentske udruge. Ja sam bio član um, međunarodne studentske udruve, udruge koja se zove BEST, Board of European Students of Technology, kroz koju sam zapravo kroz neke dvije intenzivne godine i proputovao Europu od Islanda, Švedske, Poljske, Italije, brojnih drugih zemalja, ali upoznao jako puno ljudi, ali ono najbitnije je u biti naučio se komunicirati. Ja sam so mi kao studentska udruga radili brojne projekte u kojima moraš komunicirati sa firmama, sa sponsorima, radimo neki seminar pa onda moraš zvati Coca-Colu i nažicati ih sponsorstvo za nekakve bačve kole ili pive ili ne znam, studentski centar da ti omogući besplatni smještaj. I u biti nauči se toj nekoj profesionalnoj komunikaciji, suradnji, ko je nekakav klinac od ne znam 20 godina, shvatiš da uopće nije problem nazad na telefon nekog menadžera od 50-60 godina. I u biti stekneš tu hrabrost, samopouzdanje pouzdanje, koje užasno puno znači. I svako koji preporučio svim studentima da, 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 definitivno uloži energiju, potraže neku studentsku udrugu po mogućnosti međunarodnu i ovoga isplatit će se više struko kasnije u životu prije nego li kažemo ponešto o Entry u bosni i hercegovini vašim aktivnostima ovdje koje zapravo ljude odnosno kakve ljude vi zapošljavate koje vrste stručnjaka su vam potrebne da bi to se stalno razvijalo i održavalo na razini ono što sam zapravo nedavno sam baš radili jednu analizu sa, sa konzultantskom kućom koja je baš ispitivala uh, kulturu u firmi što nam je jako bitno jako puno zapravo ulažemo u to uh, u zapravo taj timski rad uh, i, i ono cijelu kulturu organizacije i dobili smo fenomenalne rezultate koje smo nekako priželjkivali, ali sad je to i potvrđeno izvana, da imamo zapravo ljude koji stvarno strastveno rade, odnosno uživaju u onom što rade, svi vole ili dolazi iz nekakve pozadine, bilo koncerata, bilo glazbene industrije, čak i ovaj inženjerski dio tima, development, svi uživaju u tim, tim događanjima, koncertima, izlascima. I to je ono što i drajeva. Dobar dio naših tima su sami bili organizatori događaja, tako da vrlo dobro razumiju s one strane naše klijente u stvari, što to znači organizirati događaj koji je to stres odraditi promociju, prikupiti dvije ili deset ili dvadeset tisuća ljudi na neki, ne znam, festival ili, ili konferenciju možda. I to je ono što nam omogućava zapravo da, da ponudimo maksimalnu kvalitetu usluge, da se približimo klijentu, da mu riješimo problem, da budemo tu za njega i stvarno insistiramo na toj kvaliteti. I zato je nama puno bitnije od neke stručnosti, nam je zapravo karakter osobe, posvećenost, poslu, odgovornost, lojalnost, ali ta neka strast da zapravo nije osoba koja će se u pet popodne dići i reći vrijeme mi je završilo. I to ne zato što mi očekujemo da neko radi preko vremena, naprotiv, zapravo trudimo se da ljudi rade uh, razumno, da imaju privatni život i privatno vrijeme, nego zato što je to razlika gdje naša ekipa će u bilo kojem trenu vrlo rado uskočiti, riješiti taj izazov, riješiti problem organizatoru jer ono, žive taj, taj lifestyle. Iskoračili ste onda u Sloveniju što iz naše pozicije gledano možda je lakše jer je također dio EU ali ste kazali u jednom je trenutku, prošle godine, čini mi se, idemo sada i u Bosnu i Hercegovini, ima tamo prostora. Kako ste došli u Bosnu i Hercegovini? Koje su prepreke bile? Pa zapravo u Bosnu i Hercegovini smo došli dosta zapravo neočekivano. Evo tu ovoga kolega, partner Ivan Glibo je pristupio zapravo meni i predložio, koji je sam organizator, i predložio je da zapravo zajedno nešto napravimo na na ovom, ovom tržištu. U tom momentu mi nismo uh, računali sad u ovoj fazi doći u BIH, ali zapravo pokazalo se kao super prilika, kao zapravo dobra kombinacija nekakvih iskustava i skilova koji ima on, koji imam ja, koji ima naš tim i zapravo odlučili smo otvoriti poslovanje ovdje. U vremenu smo ovoga zapravo tu cijelu priču, znači sad je Entrio kao organizacija pod kapom Entrio Zagreb, imamo dvije firme, zapravo Entrio Slovenija i Entrio uh, BiH i funkcioniramo kao jedan kompaktni tim što nam omogućava zapravo da kvalitetu držimo na, na, na jednoj visokoj razini da vrlo lako možemo ponuditi najbolju podršku i evo neki dan se recimo ekipa iz BiH otišla uh, odraditi pomoć, odraditi koncert Dine Merlina u Stožicama u areni Ljubljana i da se ono, dio ekipe koje je novi i da se nauči i da, i da pomogu. Na isti način slovenski ili hrvatski tim uskaču u projekte u BiH i u biti imamo tu jednu snagu i međunarodno znanje i iskustvo koje nam mogućava zapravo stvarno da radimo uslugu na najvišoj razini. Što se tiče Slovenije nije bilo ništa ovoga puno lakše. Mi smo zapravo ono, vrlo uporna ekipa, kad nešto krenemo to završavamo. Uh, imamo, kako da kažem, ne vjerujem osobno uspjeh preko noći u Easy Money i nekakve brze, eksplozije posla, to tako ne funkcionira, gradio sam ovo 13 godina, tako da znam što znači pozicionirati se na tržištu, ali ovdje smo došli baš zato da podignemo razinu kvalitete, da, da nešto potpuno novo i, i, drugačije organizatorima događanja, ali i publici. Kad se uđe u različite tržišta, u različite mentalitete, u različite razine razvitka u ostalom pojedinog društva, postoje određene razlike, treba ih premostiti, treba se prilagoditi. Kako uspjevate sve to? pa u biti pokušavamo uvijek radimo sa, sa lokalnim partnerima uvijek uzimamo tim koji, je, koji poznaje situaciju na terenu koji dolazi iz lokalne nekakve okoline Evo, konkretno imamo ovoga kolegicu koja nam vodi poslovanje koja je smještena u sarajevu imamo kolegicu drugu koja je ovdje u mostaru tako da ono, trudimo se zapravo pokriti sve specifičnosti i geografske i kulturološke da ponudimo najbolju moguću uslugu svako tržište ima svoje neke specifičnosti i zahtjeve načine funkcioniranja, koliko god je to slično, ne znam, od Slovenije do BiH, toko ima vrlo dosta zapravo specifičnosti. I to nije moguće riješiti centralizirano, i ne znam, sad recimo iz Zagreba to sve radimo, to je bilo vrlo teško. Mi iz Zagreba pružamo maksimalnu podršku na ovoj profesionalnoj razini, ali u prodajnom smislu, u smislu podrške na terenu, imamo uvijek lokalne timove i to nam omogućava da dođemo tu, tu, tu gdje smo sad i još dalje. Mi ovdje u Bosni i Hercegovini inače volimo prihvatiti nove ideje, volimo da smo u trendu, volimo se baviti onim što je ovaj in, kako se to kaže. Vaše viđenje Bosne i Hercegovine i ovog segmenta tržišta na kojem ste vi, dokle smo? Pa zapravo, mislim, glupo je, glupo je lagati, znači, taj segment što se tiče tiketinga i industrije događanja je, ajmo reći, jednu stepenicu u nekim stvarima iza možda ono, zapadne Europe ili Slovenije, pa čak i Hrvatske, ali u nekim stvarima je i napredniji. Konkretno recimo to je najveći izazov zapravo taj udio online kupovine, ali mi zato zapravo nismo do sad ajmo reći agresivnije odlučili ući na ovo tržište jer, jer je dosta još ulaznice se prodavalo fizičkim putem, putem nekakvih drugih distribucijskih načina, a online je jako narasao upravo sad nakon korone odijalna kupovina i svijest o tome se jako jako povećala i procijenili smo da zapravo sad pravi trenutak da mi uđemo. S tim da moram naglasiti da Entrio nikako nije samo digitalna platforma, dakle mi upravo sad pokrećemo i dvije snažne mreže distribucijske kroz cijelo BiH, tako da će naravno biti pokrivena i ta distribucija fizičkih ulaznica kupovina gotovinom, ali u biti primetili smo da dobra točka prekretnice sad gdje je pravo vrijeme da mi uđemo jer nudimo stvarno superiornu uslugu i platformu prvenstveno u tom dijelu online, ali ne samo kupovine, nego praćenje i upravljanje sa događajem i sa prodajom. Tako da tu očekamo napraviti velike stvari, naravno ne preko noći, trajaće, ali tu smo i tu ostajemo. Oni koji žele postati korisnici vaše usluge, mogu vjerojatno puno toga i sami odraditi. Dakle, mogu u nekim stvarima sebi kreirati um, zapravo što mogu, a što još uvijek ne mogu. Um, Apsolutno, da, cijela poanta je taj takozvani self-service, što znači da je zapravo cijela platforma napravljena tako da organizator može sve korake napraviti samo u bilo koje dobe dana ili noći, to znači kreirati novi događaj, bilo to koncert, festival, predstavu ili nešto treće, unese naziv, datum početka, kraja, cijene ulaznica koje želi, znači tu može ići vrlo detaljno po više kategorija kao što je Early Bird, VIP ulaznica, nekakva ili slično, postaviti osnovne parametre u svojoj kompaniji i pokrenuti prodaju. I prodaja zapravo već odmah starta, tu onda dolazi i nastupa naš tim koji provjerava detalje, sugerira organizatoru ako nešto može poboljšati, izmijeniti, naravno telefonski kontaktiramo, tu smo uvijek za podršku, ali prava snaga platforme što od trenutka unosa događa, do završetka događa organizator ima potpunu kontrolu na jednim klikom. Znači, cijela platforma je mobile friendly, dakle na mobitelu možete u svakom momentu provjeriti koliko je prodano ulaznica, i online i na prodajnoj mreži, po pa pojedinim kanalima možete vidjeti popis posjetitelja, poslati gratis ulaznicu sponzoru ili prijatelju, sve na jedan klik, dakle nema više potrebe za čekanjem nekakve ono, platforme koje će se možda javiti tri dana kasnije nakon što prođe vikend jer je neradni dan, sve to možete u potpunosti sami. Pa sve do razina analizirati baš ono, posjećenosti, prodaju na raznim segmentima, Besplatna aplikacija za skeniranje ulaznica, dakle najveći dio naših organizatora i sami unesu događaj, iskontroliraju zapravo prodaju, upale aplikaciju i daju svojim kolegama da odskeniraju ulaznice na ulazu. Dakle cijeli taj ciklus je maksimalno pojednostavljen i ubrzan i to je ono što naši organizatori cijene. Ono što moram napomenuti je zapravo da smo, to je recimo neki primjer za manje događanja ili nekakva, ono, ajmo reći većinu njih, ali mi podržavamo sve do profesionalnih velikih događanja gdje naš tim uletava kompletno s cijelim project managementom. Dakle, jedna, ne znam, koncert u, u nekoj areni ili neki festival od tisuća ljudi, naravno da se ne dogodi samo od sebe, al tu imamo naš tim od, kažem, 30 ljudi koji pomognu organizatoru i sugestijama, savjetima, odrade umjesto njega, imamo terenske ljude za prodaje ulaznice, za skeniranje, što god treba, pokrivamo. Pogledao sam jedan vaš razgovor televizijski u kojem ste govorili o jednom zanimljivom gadgetu, naime o jednoj narukvici, ako sam dobro mm -hmm. razumio. I tam se priča jako dopala, možda da, da je ponovimo, o čemu se tu radi? Apsolutno, radi se znači zapravo o cashless paymentu, dakle to je način plaćanja na festivalima s kojim se si sigurno dio naših slušatelja isreo. U biti cashless payment je jedan trend koji već neko vrijeme traje, a znači da se uklan, uklanja zapravo gotovina sa festivala prije svega ili nekih drugih događanja sa ciljem ubrzanja plaćanja s ciljem u biti kontroliranja nekog prodajnog osoblja ako nema protoka gotovine nije ni moguće da zapravo se izmanipulira nekako novcem da se na neki način prevari organizator odnosno vlasnik i u, biti, u konačnici i značajno se poveća potrošnja, ubrza proces, dobivaju se dodatni podaci i zapravo omogućavaju se neki novi izvori prihoda. Tako da to je na jako, jako moćan alat zbog kojeg se više festivala, ja bi rekao skoro i svi, u svijetu prelaze baš na cashless payment. Mi to nudimo također, dakle to je kompatibilna usluga e, tiketingu, radimo to 2017. u suradnji sa tehnološkim partnerom e, ovoga, iz Južne Afrike koji ima najnapredniju platformu za to. Radi se zapravo o um, Android -u uređajima koji rade o potpunosti neovisno o internetu i omogućavaju vrlo, vrlo stabilan platni sustav koji je navisio o internetu, niti o struji. Imao smo baš prim, primjer festivalu gdje je pred nekih deset tisuća ljudi ispao agregat, zaustavila se ona pozornica, zvuk je stao, svjetla se ugasila, jedino što je radilo je naš kešta sustav i ovoga zapravo konobari su uspjeli dalje prodavati žednim ljudima pivu dok se i ovoga frižideri nisu, nisu zgrijeli, ali ajmo reći to je jako, jako, jako važno i, i, moćno za povećat prihode i, prihod i skontrolirati cash flow. Za mlade ljude koji vole ovaj, te fancy moderne stvari, mm -hmm. Kako to zapravo funkcionira? Ovo prije svega pitam jer mladi ljudi obično imaju ograničena sredstva, da kažem sad kako se ta narukica uvjetno rečeno napuni. Pa dakle, to je proces koji se zove top up, dakle na ulazu u festival postoje određene kućice gdje je moguće onda zapravo prvi put dobiješ kod ulaza. Kad se skenira ulaznica, zamijeni se za narukvicu i onda ta naruku, tu narukvicu je moguće napuniti novcem, odnosno namreć, virtualnim kreditima na top up lokaciji. Obično ovoga se podržava i punjenje gotovinom i kreditnim, odnosno debitnim karticama, i u biti jednostavno se novac sa računa, s kartice prebaci na tu narukvicu. I onda to ulazi u taj jedan zatvoreni festivalski sustav plaćanja, kažem koji je puno, puno brži i praktičniji. I onda ta narukvica ne samo da mogućava plaćanje, nego putem nje je moguće i kontrolirati ulazak, pogotovo ako je neki kompleksni access control na festivalu, tipa smiješ u VIP zonu, ne smiješ u backstage, smiješ jednom ili smiješ tri put dnevno ući, sve to moguće putem narukvice, a naravno i plaćanja, više struki krediti, hrana, Uh, bolje naravno za organizatora, ali puno bolje i za posjetitelja. Jer ne mora razmišljati o novčaniku, doslovno narukvica koja je vodootporna, s kojom se može kupati i tuširati, nositi u sedam dana za vrijeme festivala, je u biti sve i dovoljno za uživanje na takvom događaju. Kad su pitanje neki veliki igrači u svijetu i općenito ovaj, neki trendovi u svijetu, dokle je to stiglo, koji su tu prometi uopće više u igri ovaj? Pa što, mislim, visi o veličini festivala, naravno, tu pričamo, ovoga, ajmo reći, ako pričamo o festivalskoj industriji, ona je donekle isto i specifična. Kako god je, najmoj reći, sve to zajedno nekakva event industrija u kojoj mi djelujemo, neke mehanika i pravila festivala su dosta drugčije od koncerta, dosta drukčije od kazališta ili od, ne znam, nekih sportskih ili kulturnih događanja. U festivalima se velika količina novca, naravno, vrti upravo na šankovima, ljudi dolaze se zabavljati, slušati muziku, s to naravno i konzumirati nekako piće, jest nekakve dodatne sadržaje, tako da, to mi smo vidjeli kroz naš sustav su prošli deseci milijuna eura na, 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 jednom festivalu. Tako da, ono, vrlo je, vrlo je moćan i sposoban sustav i baš zato što je, su veliki novci u igri, uh, to je ono nešto što je najbitnije organizatoru, što može učiniti veliku razliku od uspjeha ili, ili propasti, je bitno da to bude u stabilnom sustavu koji je isproban. Ono što bi samo napomenuo da je to sustav zapravo koji nismo mi napravili, mi ga ovdje koristimo dugo vremena, a koristimo ga zato što je to najnapredniji globalni sustav koji je prošao festivale od Novog Zelanda do Južne Amerike, tako da evo s tim radimo i na ovom području, ali trenutno nam je glavni fokus na tržištu BIH nam je zapravo ticketing i s tim, smo, s tim krećemo i, i, i to je ono što želimo pokazati i ovoga ponuditi našim organizatorima prije svega koliko se može recimo raditi uvjetno rečeno na daljinu. Neke informatičke tvrtke kažu svejedno je gdje sjedim, gdje mi je sjedište u Washingtonu, Sidniju ili možda u Zenici, u Staru. Kada je u pitanju vaša branša, koliko se može recimo kaže neko u Bukureštu želimo da nam i nešto radi? Um, pa tu zapravo postoje dvije struje. Ono, remote work je, je zapravo koncept koji je dobio na popularnosti za vrijeme korone, kad niko ni nije mogao raditi zapravo iz, iz ureda i uh, prije postojao naravno, ali tu je eksplodirao. E sad ja osobno nisam veliki pobornik takvog načina rada, to ima svoje primjene, ima svoje situacije gdje je to moguće, ima svoje situacije gdje je to nužno, ali ja bih rekao gdje god to nije nužno, ja ću uvijek izabrati rad iz ureda i to ne zbog nekakve ne znam, ono, mikromanagementa ili potrebe za kontrolom, kao što neki vole to prikazivati u tim javnim raznoraznim raspravama, nego zato što to mi je zapravo praksa pokazala da je nekakva energija, protok znanja, kvaliteta rada, brzina reakcije i, i, cijeli ta neka kompaktna, kompaktan, kako da kažem, kultura i timski rad puno kvalitetniji kad su ljudi u istom prostoru. Što ne znači nikako da drugačiji rad nije moguće, pa imamo i sad tu zapravo primjere u BiH gdje dio tima zapravo u nekom izvojnom gradu, ali kad je takva situacija trudimo se što više zapravo i što češće raditi nekakva druženja, i zapravo, ajmo reći, gostovanja pod navodnicima, recimo tim iz BIH dođe na tijan dva u Zagreb, tim iz Slovenije će doći u BIH i taj, na taj način mijenjamo i zapravo učimo se i, i upoznajemo se puno bolje. Ne? Konkretno, mislim da Remote Work najbolje funkcionira za uh, razvojni dio priče, dakle za developere, programere. Oni su ono, sami po sebi obično specifični, trebaju nekakav ovoga, i, i više mira u radu i ajmo reći sad glupo generalizirati, ali u jednoj mjeri nisu toliko, nemaju ni toliko potrebu za, za socijalizacijom, tako da ovoga njima često i paše da rade, da rade remote, to naravno nosi neke svoje prednosti, ono fleksibilnost u organizaciji dana, ali u programiranju je to moguće. U ovom našem poslu što tiče podrške organizatorima i, i, i radu, ipak potrebno da tim bude zajedno, tak smo jači i učinkoviti. Spomenuta pandemija nije baš ambijent za ovakve tvrtke, ali tako? Nije, <laughs> nije, nije, nije. Bilo je jako ružno, jako stresno, mi da sam očelavio u tom periodu, ali ovoga, ajmo reći to ujedno i period na koji sam najviše ponosan u ono, svojoj karijeri, jer ovoga, po svim, ajmo reći, teoretskim šansama smo trebali propasti bankrotirati, ali ne da samo da smo preživjeli kroz inovaciju, nego smo iskoristili taj period za, za svoju u biti odnosno za nekakav dodatni i jači rast. Mi smo 2020. kada je sve stalo, nama su prometi pali za 99%, nije bilo koncerata, druženja, događanja. I onda je bilo varijanta ili sjesti plakat, ili inovirati, gurnuti kroz zid ponovno. I mi to jedino znamo, pa smo to i napravili. U biti smo nadogradili sustav za virtualne događanja. I okladili smo se da zapravo u tom ružnom periodu kad se nismo smjeli družiti, će ljudi dalje imati potrebu za nekom socijalizacijom, za konzumacijom sadržaja, kulture, koncerata, da će se htjeti educirati kroz konferencije i da će to jedino moći raditi online, virtualno. I mi smo zapravo nadogradili Entrio platformu sa jednim jakim streaming engineom koji je omogućio da ljudi, da organizatori u biti rade virtualne evente i da ponude publici da kupnje online ulaznice, se priključe na taj događaj u živo i da poprate taj koncert, ili konferenciju. Tu smo odradili stotine i stotine događanja na taj način, recimo veliki hibridni koncert Masima u koncertnom dvorani Lisinski u Zagrebu, gdje je bilo nekakvih 200-300 ljudi svega u polupraznoj dvorani zbog mjera, ali su tisuće ljudi pratili taj koncert od Australije do Švedske. Kupili ulaznicu, slali nam oduševljene mailove, molili nas da to radimo češće i više. Pa preko Josipe Lisac do, ne znam, Brkova, Ramba Amodeusa koji ima ono genijalan ovoga, virtualni koncert koji će svi vjerojatno pričati. on on jako strastan oko toga i super pričao od radio. Um, u biti pokazalo se da se može, jer tu postoji puno prostora i da ljudi to zapravo žele ali kad su se ono na sreću mjere ono, ukinule, kad se nekakav normalni život i dokupljanja kad su se vratili, uh, jednostavno to se drastično smanjilo. Ne? Ali ja osobno vjerujem da će prostor za to ostati. Jer u biti virtualni koncert ili konferencija omogućuje da ponudiš sada kao organizator, da ponudiš sadržaj publici koja iz nekog razloga ne može doći na tvoju lokaciju. Koja je u drugoj zemlji, koja je ne znam, neko je doma bolestan, netko ima bilo koji razlog da je spriječen ponudiš mu da posluša to predavanje ili posluša taj koncert. I, i u tom je velika snaga. Za sad su još troškovi ja mu reći, relativno visoki za kamere, streaming i, i, i taj tehnički dio. Um, da bi se to pokrilo potrebno je dosta ulaznica virtualnih prodata, tako da trenutno je još ono škakljiva situacija, ali ja osobno vjerujem da prostor za to postoji i da će u budućnosti taj format ostati kao nadogradnja događanjama u živu. Uh, s pomenuli ste u jednom trenutku da niste baš ljubitelj nečega što se zove izimani, dakle, ono, vjerujete da treba stalno raditi, dograživati i ovaj, unapređivati. Može li se dobro živjeti od ovoga čim se bavite? Može se uz izuzetno puno odricanja, truda i ako si spreman posvetiti jedan dobar dio, odnosno odreći se jednog dobrog dijela svog života dok prijatelji, tulumare, izlaze, putuju, ono, biti spreman žrtvovati se i zagrijat stolicu i odraditi jedan vrlo teški period. To se kasnije isplati. Ne mogu reći da mi se u ovom trenutku još u potpunosti isplatilo, ajmo, ajmo reći da, da, da je vrlo blizu taj trenutak gdje ću moći reći da možda napokon i financijski mi je to sve skupa imalo smisla. Stvarno puno odrecenje bilo u toj cijeloj priči. Tu mi je, ja bih rekao, najviše ono, pomogla moja supruga sadašnja s kojom zajedno vodim firmu, koja mi pomaže ono, u jednom u biti velikom, velikom operativnom dijelu i onom dijelu nadopunjuje me ono što ja nisam možda jaka, to je više i povezivanje ono ljudi i taj nekav operativni dio. Ja sam više kreativac, vizionar i ono, volim spati u tehnologiju i stvarati stvari. Ona je super, on ide za mnom i zapravo poslaguje nekakav kaos koji ja, kreativni kaos koji ja radim i tu smo super tandem. I ona mi je najveća podrška bila i psihička i doma, ne mogu zamisliti da bilo tko drugi bi mogao iscrpiti taj tempo i, i, i to ludilo kroz koje ono prolazi svetih godine. ne tada bitno je imat podršku jako naravno e, imate li vremena raditi recimo neke analize ne moraju one biti ni stručne niti ovaj, naručene nego čisto onako da se vidi neki pregled igre koliko je Jaka ova informatička scena kod nas, naime ona je velika šansa definitivno, dakle ona pruža puno šansi i za ukupni razvitak društva. U Hrvatskoj smo čuli ima nekoliko ozbiljnih tvrtki koje već akviziraju po svijetu. U Bosni i Hercegovini nekako još uvijek je čini mi se više na razini outsourcinga, nekome dobro dođemo kao stručni ljudi odnosno oni koji se time bave. Koliko je dakle u ukupnoj regiji ta scena jaka, imate li pregled? teško mi govoriti o o brojkama, ali u biti ovaj dio Europe, ajmo reći područje bivše Jugoslavije izuzetno jako ima jako puno talentiranih inženjera i stručnjaka u, u sferi IT-a. I uz, u biti Zapadna Europa i Amerika to su prepoznali i, i vrlo rado surađuju s našim tvrtkama i našim inženjerima. I sad je tu ta vječna polemika, odnosno ajmo reći pojavio se kao nekakav već objektivno utvrđeni možda i problem da smo se jako puno uh, orijentirali na outsourcing radne snage, odnosno agencijski posao gdje je neki američki, ne znam, startup ili korporacija unajmi naše ljude agenciju za programiranje po satu. Što je ok, znači dolazi strani kapital, to je dobro, ali ono što je puno bolje je zapravo da se fokusiramo više na proizvode, znači na proizvodnju, da taj nekakvu intelektualni kapacitet, snagu, potencijalu smjerimo na izgradnju nečeg što može biti puno, puno većeg i što može donijeti puno više ekonomskog značaja. Da recimo napravimo nekakav novi Skype kao što je napravio, ako se ne varam, Finska, ali mislim da negdje iz, iz sjevernih zemalja je Skype, ne znam, uh, mislim da je Bolt također. Ima puno uspješnih globalnih primjera startupa za koje još uvijek Estonija činim se bolje. Estonija, mislim, da, da, da. Znači imamo imam puno dobrih primjera u drugim zemljama, za sad od nas nema toliko. Ima recimo Infobip je, sad već korporacija, vrlo uspješna, oni su napravili super priču. Ima, ima i gaming firmi, mislim da je iz BiH, i Srbije, ako se ne varam, ali i dalje toga, ja bih rekao, manje nego u ostatku svijeta. Ne? I tu je prostor da fokusiramo tu zapravo pamet i kapacitet, da se malo više ohrabrimo, ajmo reći. To zahtijeva malo više spremnosti na rizik, uvijek je sigurnije naplaćivati sat, dobar si programer ili inženjer i naplatim ja sat pa sam siguran. Rizičnije je taj svoj sat uložiti u neki svoj proizvod, ulagati, ulagati to vrijeme koje inače bi mogao monetizirati, u biti ulagati u neku viziju koja je rizična, u proizvod koji može proći ili ne mora proći. Recimo da Entry iz nekog razloga nije uspio, ja bi na papiru nekako monetarno bio u jako velikom financijskom gubitku. Odnosno ono sve što bi mogao zaraditi na plaći u nekom, ne znam, Ericssonu, Infobipu, u nekoj firmi, sve te novce bi izgubio koje sam uložio u proizvod koji nije uspio. I to je rizik. Ali to je ujedno i poduzetništvo. Zato evo ga, mislim, poduzetništvo. Svi kažu kad uspiješ, vidi njega ima para, uspije preko noći lako njemu, a niko ne vidi zapravo šta je iza toga koje odricanje stoji. To lako njemu uspije preko noći nikad ne traje ispod 10 do 15 godina. Ne? I to je taj onda easy money koji bi ja rekao da ljudi na Balkanu možda, ajmo reći na Balkanu da nikog ne urijedim, ali u ovom dijelu Europe da malo više skloni su, ja bih rekao, težnji prema tom easy money, laka lova, brzo ćemo, ajmo nešto iskombinirati, zaradimo i to je to. To, to nije dobar način razmišljanja po meni i mislim da tu treba poraditi da se taj mindset promijeni, možda još kroz obrazovanje i školstvo. Prema nekim statistikama od deset startupa jedan uspije onako privući veliki novac investitora i tako dalje. Kakva je startup scena? Imamo li mi tu zapravo uopće već tradiciju neku? ja bih rekao da još uvijek svježa. Ono, što se tiče tržišta Bosne i Hercegovine, ja moram reći, ja osnovno sam tu evo, relativno novi, ali provodit ću sve više vremena ovdje i drago mi je, ono, i vole bi upoznati, upoznat, i upoznat sve više poduzetnika i kolega, ne samo iz naše uske industrije, event, event, industrije i događanja, nego i, nego i šire. Apsolutno, za sad još nemam, ajmo reći, toliko detaljni insight, mogu reći više možda o Hrvatskoj gdje uh, startup cena više nije nova, Uh, prolazi na ne, nekakvu tranziciju. Ajmo reći. Ono što je sad specifično je to, zapravo startupi da bi uspio trebaju nekakvu podršku kapitala. Ne? Dakle, trebaju nekakve ono, financijske injekcije koje onda prate od nekakvih, recimo, angel investitora, što su pojedinci koji su već uh, uspješni i dobrostojeći, pa žele uložiti, pa su spremni malo nekakve rizične projekte staviti novac, preko nekakvih venture capital fondova, što su već strukturirani fondovi rizičnog kapitala, pa do private equity, ali nekih institucionalnih investitora to se razvija i to je sad sve bolje. Recimo u Hrvatskoj, u Hrvatskoj, sad već ima opcija, moglo bi toga biti i više, ali je puno bolje nego što je bilo kad sam ja kretao. Mi smo dobili investiciju poslovnih anđela, zapravo kojima sam zahvalan, bez kojih ne bi mogli ni startat, ne, kažem 30.000 eura je tad bilo nama puno, bez toga nema šanse da bi bili tu, ali danas 30.000 eura zapravo ne bi nikom palo na pamet pokrenuti neki posao, jer ne možeš više ništa napraviti, pogotovo programerski, ne. Tako da ajmo reći, sad je puno lakše i puno bolje, ima puno startupova, start društvo se osvijestilo, mladi ljudi su ono već, kako kažem, spremni ući u tako nešto. Mislim, ono što je loše da još uvijek je ta neka kultura neuspjeha ili ono propalog posla nije na razine koje bi trebala biti. Recimo, usporedbi s Amerikom, tamo je normalno i poželjno da imaš pet neuspjelih poslova iza sebe, jer on, to si bliže uspjehu, kako je rekao Edison, da nisam tisuću puta fulao sa uh, dizajnom žarulje, nego sam naučio tisuću načina kako ne napraviti žarulju. Ja ono, tisuću prvi puta sam uspio. Ne? Tako da svaki taj pokušaj s kojim nešto nisi uspio, ako si normalan, razuman i inteligentan, će te obogatiti zapravo i ono proširiti i, i povećati nekako tvoje iskustvo. Tako da, ajmo reći, ta kultura neuspjeha u pozitivnom smislu, poduzetničkom je tu još loša, recimo, ako imaš neki projekt pa nije uspio, društvo će te osuditi, okolina će reći, gleda, on je ovoga, on, propalica ili gubitnik, gle, zatvorio je firmu. Tako da, mislim da se to treba još malo više ohrabriti za rizike. Poruka je, dakle, ujedno i mladim ljudima koji se žele baviti poduzetništvom ili nekim projektima da se okušaju dokle mogu, kako mi kažemo, dobaciti, da se ne boje neuspjeha. Apsolutno, apsolutno, nemojte da se bojati neuspjeha. Mislim, ja sam u ovom svojem projektu u Entry u 13 godina puno puta i fulao i sam sebi, zato što sam bio spreman, priznam da sam fulao konkretno sa preranom digitalizacijom i nekim načinima plaćanja, kad sam se priznao, ok, ne mogu se boriti protiv papirnatih printanih ulaznica, ali to tržište traži. Priznaću si da sam pogriješio, idemo napraviti prodajnu mrežu, idemo printati ulaznice i prilagoditi se tržištu. Tako da, imao sam puno grešaka i to je normalno, ono, ko nema grešaka nije zapravo ništa niti radio, tako da da, treba se ljude ohrabrit, e, pogotovo mladim ljudima dok još nemaju obitelji, dok si mogu priuštiti, odvojiti nekako vrijeme i nekako znanje, uložit u, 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 u tako nešto, to je pravi trenutak da to i naprave, ne, ako misle da imaju tu neku iskru u sebi, probajte, ono, ne možete puno toga zapravo izgubit, i ako, ono, fulate, probajte opet, ali dogodno sjećate da imate to u sebi, da bi htjeli graditi nešto, izgradit, to je, to je super i treba probati. Mladi ljudi koji se žele, recimo, baviti ovim i sličnim poslovima, dakle u toj informatičkoj sceni nešto probati, na što da obrate pozornost, što je tu bitno, kako da pristupe i obrazovanju, kako da pristupe i formiranju svoje neke osobnosti, da bi se mogli nositi sa svim tim. Ja mislim da je jako važno, sad mislim, kad to kažem, obično me zapravo obrazovne institucije ali profesori ne vole, ali ja volim biti iskren i otvoren. Ja mislim da ono ne treba težiti da imaš pet nula i da je položiš sve ispite sa maksimalnom ocjenom. Ne kažem da je to loše, ali mislim da često da bi barem u našim obrazovnim sistemima to napravio, se moraš odreći nekih stvari koje su puno bitnije. A to je ono što sam spomenuo, na primjer, odvojiti vrijeme za studentske udruge, za neka nova iskustva, za putovanja, za probati neki konačnici startup ili nekakav side posao, za vrijeme studiranja. Ako se samo fokusiraš na knjigu i nakon toga izađeš na tržište rada, nažalost naš obrazovni sustav te neće pripremiti dovoljno i nećeš tom budućem poslodavcu biti, ajmo reći, toliko vrijedan koliko bi mogao biti. Ako s druge strane to vrijeme iskoristiš da prođeš neki tečaj uz studiranje, mislim ne moraju svi niti studirati u konečnici, ni niti ni to poanta, naravno neko sa srednjom školom može početi graditi svoju neku karijeru, ali mislim da je bitno graditi se na više frontova, stjeći iskustvo, Međunarodno iskustvo, mislim da je jako bitno, putovanje i ovoga, čim prije se ohrabiti. Tražiti prilike i prihvatiti prilike jer svuda su oko nas. Ono, ako si doma iz zatvorenih vrata, ovoga, neće prilike doći tebi. Uh, stalno razmišljate o novim idejama, brzo reagirate, prilagođavate se, imate taj kreativni kod u sebi, imate ovaj, puno toga već ostvarenoga, ali pretpostavljam da poduzetnicima mnoge stvari ukupnoj infrastrukturi oko njih poneka zasmete i nisu dovoljno brze, nisu dovoljno prilagodljive. Recimo, što biste voljeli da je da je bolje u ukupnom okruženju? Birokracija. Birokracija nas ubija sve, strašno spora. Ovoga možda je u Hrvatskoj sad, mislim ne možda, nego je nijansu bolje još uvijek nego, nego i BiH, ali nismo daleko, ajmo to tako reći. Ono, svi tu nekakav taj mindset je sličan, nažalost imamo sve zemlje iz okruženja imaju pre, pre, pre javnu upravu, previše ljudi u javnoj administraciji, ministarstvima, uredima, razno raznim i to strašno usporava. Svi ti ljudi naravno moraju se nekako opravljati i plaću i imati neki posao i štambiljati neke papire, ali jednostavno to nije učinkovito i to otežava posao poduzetništvu, to otežava kreativnost, to sprečava strane investicije. Eto, ja sam sad prošao ovoga. Mislim, ono što mogu usporediti je recimo primjer sad otvaranja firme u BiH u Sloveniji, gdje u Sloveniji sam nešto odradio još prije x godina u, u jednom danu, doslovno maksimum digitalno, tu već ono mjesecima pokušavamo završiti taj neki administrativni dio, što je nedavno još bilo i u Hrvatskoj, tako da se razumijemo, nije kod nas puno bolje, ali prevelika je ta javna administracija. Ne kažem da nitko ništa tamo ne radi, naprotiv ima puno marljivih i vrijednih ljudi, ali nažalost svi oni koji nisu takvi, ovi marljivi rade iza njih, rade trostruki posao i nažalost pada i moral i na kraju vodu negdje van. Znači trebali bi svi zajedno pronaći način da smanjimo tu javnu upravu, povećamo učinkovitost, digitaliziramo se i prodišemo, omogućimo zapravo kapitalu, inovacijama i gospodarstvu da, da, da krene naprijed. Uočavate li da je samo članstvo u Europskoj uniji učinilo puno za Hrvatsku? Apsolutno, apsolutno. E, izuzetno puno i mislim da, ne bi bili, da Hrvatska ne bi bila niti blizu tu gdje je sad da nismo postali članica Europske unije. Mislim, e, imam osjećaj da ono, mi smo jako, ima jako puno sposobnih ljudi, pametnih, e, ali jednostavno trebamo neki puš izvana. Meni se čini da je to negdje na, u našem ovoga nekako ne znam, dnk da uvijek nam treba neko dati pod navodnicima nogom u guzicu da se ubrzaš. Tako da mi se nam nam EU dala taj puš i da mu učila nam je da da, da jednostavno povećamo razinu učinkovitosti i javne uprave, ali i pristup kapitalu je došao i jednostavno sad, nevamo, nismo, nismo viš, sad smo i u Schengenu, dakle granice, uvoz, izvoz ne postoje. To su neke stvari koje nepotrebno usporavaju poslovanje. Tako da ja sam izuzetno sretan, mislim da je to jako velika stvar, Pomoglo nam je što smo ušli u EU i ovoga, evo, vidim napredak, stvarno. Ima još jedna stvar koja je globalna, koja je došla izvan naše moći, to je umjetna inteligencija. Često o njoj pričamo u novije vrijeme sa ljudima raznih generacija. Pretpostavljam da je vama to imanentnije kao mlađoj osobi. Uostalom, može vam vjerojatno biti od koristi. Jeste li već s njom na ti? Koliko to koristite? Koje su to eventualno granice koje želite tu sebi postaviti? Ja, s obzirom ja stvarno volim, ono, volim tehnologiju, volim isprobavati nove trendove i pratim što se događa, tako je umjetna inteligencija je izuzetno zanimljiva i koristim chat GPT na redovitoj, pa skoro na dnevnoj uh, bazi, ali isto tako mislim da je dobrim dijelom, postoji jedan jako veliki hype i ono stvarno, malo možda preuveličava se trenutno snaga i trenutna faza razvoja umjetne inteligencije, nije to sve mogući alat, nije to toliko, toliko daleko došlo da sad, ne znam, zamijeni brojne ljudske poslove i tako dalje, još uvijek je to neka eksperimentalna faza koja je prošle godine došla u jednu prešla jednu revolucionarnu točku, stvarno gdje je, uh, interakcija sa, sa jednim AI chat botom došla do razine da ponekad je teško prepoznati da li je čovjek s druge strane ili nije, što je fenomenalno. Ali isto tako nije došlo do razine uh, upotrebljivosti da možeš se pouzdati i osloniti na nju, jer znamo da postoje brojne halucinacije, će biti u brojnim slučajevima izbaci netočne stvari, izmišljene stvari ovoga imamo primjere gdje brojne firme velike su pokušale implementirati AI u, u, customer support, ali jednostavno taj chatbot je otišao od kliza u nekakve ekstremne odgovore, ono gdje klijent, nervozni kupac, kad isprovocira ovoga takvog jednog agenta umjetne inteligencije, može dobiti vrlo nepoželjne odgovore koje utječu negativno na brand i na ovoga možda cijelu firmu. Ne? Ide u super smjeru, jako je moćna stvar, i ne samo sad ovo su language chatbotovi, ali to je, je predikcija, nekakva machine learning. Recimo u našem poslu ono što je jako to bitno je dynamic pricing, koji još nije došao na ove prostore, ali u Americi se to je sve više upotrebljava, a to je zapravo pametno formiranje cijena, ovisno o potražnji. To je dosta diskutabilna tema na zapadu, ali recimo to aviokompanije redovito rade. Znamo da se cijene karata kreću i iz minute u minutu, ovisno o popunjenosti, o potražnju, o brojnim parametrima. To dobrim dijelom radi umjetna inteligencija i tu je jedna primjena, primjena super, kad je strogo specijalizirana. Ovaj generički learning language modeli, kao što je chat GPT, još uvijek ima dosta prostora ispred sebe da bi došao u tu neku ono, fazu opće inteligencije, zamjene ljudi i sl. Često se provlači ona fama da se ljudi plaše, izgubit ćemo radna mjesta, izgubit ćemo na značenju, postaćemo zapravo mi u službi ovaj, AI-a. Te opasnosti, jel' je se one mogu već sagledati? I postoje li uopće? E, pa ja mislim da, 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 opasnosti za ljude koji su razumni, inteligentni i fleksibilni nema. Naprotiv, ono, ovo je samo još jedna faza razvoja tehnologije, razvoja civilizacije ko se ja veselim i ko je normalna, mislim, svijet ne smije stajati, mora ići i tehnologija i sve skupa, ono, ono, što je na ljudima je da prepoznaju da se prilagode, da ne očekuje da, da, da će svijet biti kako je bio prije 10 godina, prije 100 godina, to nikad nije tako. One koji čeka i opire se promjeni, vjerojatno će ga promjena pregaziti ali ne vidim prostora za strahom, jednostavno dolaze neki novi poslovi, dakle poslovi koji nismo mogli zamisliti prije 10 godina, danas ih radimo, mislim influencer, da se to rekao nekom prije 30 godina, taj pojam ne bi mu bilo jasno da neko radi time što, da neko zarađuje time što je influencer, odnosno piše neke postove na Instagramu, ne, i brojni, brojni, brojni drugi, ne? tako da za 30 godina će postavati poslovi koje danas ne možemo zamisliti. I to je normalno, treba se prilagođavati, ako ga ostanemo na razini štampanja papira, da, pregazit će nas, odnosno trebalo nam se pregaziti već prije 30 godina onda. U ovom virtualnom svijetu krećući se praktično svakodnevno radite dinamičan posao, zahtjevan, um što privatno ovako radite kad imate slobodno vremena, čime se bavite. <laughs> <laughs> Kako vremena? <laughs> da, nažalost, nažalost nemam trenutno privatno vremena, skoro ništa, tim više što, kažem mi supruga, ja smo zapravo u istom poslu, to je super, jedino taj način u biti smo i uspjeli opstati ono, imati zapravo super brak i super odnos, ali to znači da živimo ovaj posao 24 sata doslovno, ono, probudimo se s oko nekih diskusija, izazova oko posla, idemo spavat, uspavamo djete, imamo kćerkicu dvije godine, i otvaramo laptope, radimo ili diskutiramo o nekim novim idejama. Tako da puno slobnog vremena, nažalost, nema. Naravno, odemo u vikendom negdje. Ja volim svirat klavir, nemam vremena za vježbanje, ono premalo ga to radim. E, recimo, plan mi je položiti pilotsku, pilotsku, dozvolu. E, obožavam avione, ali to sam već dio prošle godine. Treba neko vrijeme izdvojiti za to. Još nije trenutak, ali nadam se da, da možda sljedeće godine. To je jedan od planova. Ja obično za kraj dam ljudima priliku da malo nam predoče svoje planove, ali i očekivanja, neke procjene ovaj, što vi očekujete od sebe, što planirate u budućnosti i da nam date možda neku procjenu ukupno je svih nas u budućnosti. Pa evo ga, mi imamo zapravo ono dosta ambicioznu viziju. Ovo želimo postati zapravo broj jedan platforma za događanja u jugoistočnoj Europi. Po nekim parametrima već sad jesmo, ali u biti nastavit ćemo širenjem mi na nova tržišta, prvenstveno u, u našoj regiji. Tako da idemo u super smjeru, klijenti nas prepoznaju i entry će sa nekakvih 30 ljudi, što je sad sigurno doći do nekakvih stotinjak ljudi unutar sljedeće dvije godine. To je neki plan, radit ćemo velike stvari, nastavit ćemo pružati najvišu moguću uslugu i raditi ono što volimo kao tim. Tako da on, to me stvarno veseli, bit će teško i naporno bilo i do sada, ali biti kad radiš ono što voliš onda ti posao nije 9 do 5 nego ujedno i hobi i živiš to, tako da to, to je super. A, a za sve nas, pa ne znam, ja sam uvijek ono pozitivac, optimist, da znači, će to sve na kraju bi dobro, imamo tu neka malo previranja i gospodarska i ratna nažalost u Europi, ali ono, vjerujem da će nekakav ono, razum prije ili kasnije prevladati, da će to sve biti dobro, da će ipak kao civilizacija mi idemo prema naprijed i tehnologija i ovoga, i prije svega kao društvo. Mislim da razum tehnologije i nekih novih stvari će se dosta, dosta vratiti fokus sa ono, možda i programiranja i tehničkih, prirodnih znanosti na neke humanističke znanosti. Vjerujem da će u budućnosti recimo te neke humanističke vještine biti još više na cijeni koje su sad možda dosta pale i zanemarene su. Pa ne, mislim da nam je definitivno budućnost dobra i veselim se vidjeti što nam dolazi u sljedećim godinama. Također se nadam i vjerujem, iako više nisam mlad, ali ja znam da svaka generacija ima svoju šansu i da je dobro iskoristi i da unaprijedi civilizaciju što je pozitivno i što je zapravo smisao kako funkcionira naša civilizacija. Berislav, hvala vam za gostovanje u podcastu, imam ideju. Hvala vama, bilo mi je zadovoljstvo. Također, gledali ste još jedno izdanje podcasta Imam ideju, portala Blesak Info. naš gost bio je gospodin Berislav Maršale, kojem se još jednom zahvaljujem, vama hvala što nas pratite i podržavate, pretplatite se, Ivan i našoj dragoj kolegici također, specijalno hvala i gledajte da nas gledate.